Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mama u fokusu u organizaciji Udruge Fokus. Kao što sam spomenula prošli put u prošloj emisiji, da ćemo u ovoj emisiji putovati. I stvarno jesmo otputovali, kao što vidite nismo u našem klasičnom studiju, čujemo kako laje pas, vani smo u predivnoj prirodi. Nalazimo se u Murskom Središću i s nama je danas jedna posebna gošća, Marina Hoblaj. Dobar ti dan. Dobar dan. Hvala što ste nas ugostili ovdje kod vas u Murskom Središću. Velika nam je čast biti ovdje s vama. I zapravo ti i tvoj suprug imate jednu posebnu priču za ispričati, pa ćemo odmah krenuti na tu priču. Mene na početku zanima, kao i naše gledatelje, kako je krenulo vaš život roditeljstva, kako je izgledalo vaše, kako si ti to zamišljala da će biti, a kako je to stvarno krenulo na početku? Pa evo ga, uvijek kad pričam o tome, govorim da je u biti Vlado krivac za sve. Ja sam od uvijek željela biti mama, zamišljala sam puno djece, ali ne toliko koliko je sada. Velim da se Bog malo i našalio s nama, uživamo u tome. Vlado je bio taj koji je uvijek želio posvojiti djecu radije nego da imamo biološku. I evo, krenuli smo s prvim posvojenjem, vrlo rano, za posvojite rano, mladi. I brzo smo dobili bebu od 2 tjedna starosti, našu prvu Barbaru. I ona je bila 6 mjeseci kod nas. Smo mi čekali da se biološka mama ne predomisli. To je bilo najtežih 6 mjeseci. Ako smijem pitati, koje je to godine bilo? 1990. Pretpostavljam da posvojenje tad baš nije bilo jednostavno. U smislu koliko dugo se to čekalo. Znam da danas nije jednostavno, ljudi jako puno čekaju za posvojiti dijete. Kako je to tad izgledalo na početku 90-ih? Pa nije bilo tak strašno dugo. Mislim, znali smo da se čeka, pa smo se mladi prijavili. Obično ljudi isprobaju sve prije, pokušaju sve prije i šta je god moguće, pa se relativno kasno odluče za posvojenje. Naše je bilo, uvijek je Vlado govorio, ne želimo da nam posvojenje bude B varijanta, nego A varijanta. Tako da smo mi imali idealne uvjete. Bili smo mladi, bili smo situirani, bili smo zgodni i mršavi. Šalim se malo. I tako da nismo dugo čekali. I znači beba od 2 tjedna, kako je to izgledalo? Pa bilo je... I prvi dani. Da, bilo je uzbuđeni smo bili jako. Mi smo znali da će se ona roditi uskoro. Zvali su nas iz centra jer je njezina mama odlučila prije nego ju je rodila da ne može se brinuti za nju i da bi ju dala na posvojenje. Tako da smo mi nju išli vidjeti u bolnicu i kad se rodila. I išlo u Italiju po kolica i svu opremu. I tako, znam kad sam ja išla u bolnicu, kad smo išli po nju, onda sam se ja obukla jako široku suknju i bluzu jer sam si mislila da svi misle kao da sam rodila. Naravno da je bilo sve čudno, a išli smo Barbaru vidjeti kad se rodila 2 dana nakon toga u rodilište. I to je bio najtužniji trenutak koji sam ja doživjela kao mama. Mi smo došli u bolnicu i to vrijeme su bebe bile sve u jednoj sobi i vidjeli smo, preko stakla su se mogla vidjeti. I bilo je određeno vrijeme kad su sve bebe išle na dojenje kod mame. I svi su otišli, a samo je naša Barbara bila u kutu sama. I to je bilo poseban trenutak i još ju nismo dobro ni vidjeli, ali tad smo već imali onaj osjećaj, to je naše dijete. I nakon Barbare, kako se onda razvijala priča? Pa, nakon godinu dana Barbarinog rođendana, mi smo znali da to bude jedno malo razmaženo derište, jer se cijeli svijet vrti oko nje. Bili smo jako sretni i Bogu zahvalni za krasnu djevojčicu, zdravu, tako da smo u molitvi došli do zaključka da bi mi jako rado htjeli još
djece posvojiti i zbog nje da ne bude sama, a i zbog toga jer smo htjeli biti još roditelji. I onda su nam na centru rekli da će to biti teško jer da imaju prednost posvojitelji koji još nemaju dijete. Međutim, mi smo išli često u posjet u Caritasov dom i tam smo vidjeli i djece puno koja su bila i malo bolesna i tak. I onda smo rekli da bi mi rado uzeli bez obzira na dob i zdravstveno stanje. I tak su se onda počeli redati. Onda je došla Ivana, ona je imala 2 godine, imala je celijakiju i još puno drugih bolesti. S njom je stvarno bilo jako, jako teško. I ali kad smo s njom stasali, da je ona onak se prilagodila i opet smo bili Bogu jako zahvalni i rekli sad bi mogli još. Onda je došao Neno, on je imao 5 godina, on je mentalna retardacija, on i danas ne puno ne govori. I nakon njega su došle još 2 sestrice, jedna od 1 godinu dana i 2 godine. I nije bilo teško posvojiti, zato smo mi uvijek tražili djecu koja su teže posvojiva. I uvijek je bilo djece. A ja ću vam otkriti Tanju da i sada ima takve djece puno. Netko bi vas pitao na ovo sve, otkud vam snaga, tebi i suprugu, snaga, ljudi se teško u današnje vrijeme odluče za jedno dijete, a kamoli dijete sa nekakvom poteškoćom? Pa nama, pa ne znam da li za to treba snaga, ja više to zovem Božja milost. Božja milost koju mi osjećamo u svakodnevnom životu. Tu je i zahvalnost za sve što smo mi dobili. I kad jedan put čovjek uđe u taj krug i dječjih domova, i sirotišta, svega, kad se vidi kaj se događa, ne možeš ostati miran. Recimo kad smo postali udomitelji, ja nisam znala da je tako velika potreba za udomljavanje djece. I zadnjih 11 godina kako smo udomitelji, ja se stvarno svim silama trudim da ljude upoznam s udomiteljstvom jer je ogromna potreba. Pogotovo kad vidimo već kod usvojenja, kad smo mi vidjeli kakva je to promjena u dječjim životima, kad dođu u obitelj, kakvi dođu i kakvi postanu nakon kratkog vremena ako mu se pruži pažnja i ljubav, ali prvenstveno bi rekla Božja ljubav koja se možda ne mora toliko govoriti koliko se ona osjeća i pokazuje se u svakodnevnim stvarima u životu. Koliko ste djece posvojili? 6. 6 i još imate udomljene djece? Da, sad ih imamo, to mi je uvijek najteže pitanje, sad ih je udomljeno 6 jer po zakonu je 3 najviše, ali toliko fali udomitelja da smo mi svi udomitelji prekapacitirani. Znači, kod mene 6 braće, jedan dečko koji je izašao iz sustava, Igor, ali je ostao sa nama jer nema kut, odnosno ako bi se vratio u svoju biološku obitelj, onda mi nismo ništa napravili od toga jer on bi se trebao vratiti onda u romsko naselje i ne bi to imalo smisla sav taj trud koji smo uložili. On radi, jako je dobar dečko i sad i njegov brat izlazi iz sustava, isto će dobiti posao, prijavio se za policijsku akademiju ako uspije i on će ostati kod nas. I tako da imamo, nas je u kući sada 12. Da, još je 3 posvojeno sa nama. Ovu 6 djevojčicu koju smo posvojili, nismo planirali više, ali dogodilo nam se, ja velim uvijek. Ona je bila udomljena kod nas 1.5 godine i kad je dobila status za posvojenje, bilo bi, mislim, velika šteta, šok i za nju i za nas da ode u drugu obitelj, jer ona, biti smo mi njezina obitelj i biološka obitelj. I po zakonu mi ne bi trebali imati kontakt, znači roditelji ne bi smjeli znati gdje je posvojeno dijete,
ali mi održavamo kontakt sa biološkim roditeljima povremeno. Ti si jako aktivna što se tiče udomiteljstva. Svaki čas vidim da se nešto dešava i u javnosti, da se to potiče. Šta bi ti rekla našim gledateljicama i gledateljima, mamama, općenito kako stojimo sa udomiteljstvom, šta je potrebno ako netko želi postati udomitelj, te nekakve najvažnije stvari? Pa joj, hvala na ovom pitanju i na ovoj prilici, jer ovoga ja stvarno koristim svaki trenutak. Govoriti o tome da je potreba za udomiteljstvom jako velika. I nije to sad meni nekakva potrebna snaga ili ne znam kaj. Djeci treba ljubav i pažnja. Ako mi dobijemo tu ljubav i pažnju od Boga, ako mu dozvolimo da djeluje kod nas, kroz nas, onda to nije teško dijeliti. I ono koje ja volim reći, da ja u stvari dobivam puno više nego dajem. To nitko ne vjeruje. Mislim da sve mame koje imaju više djece znaju da je biti s prvim i s drugim bilo najteže. Kasnije sad mi svi sudjelujemo u kućnim poslovima, svi smo onako. Čak mi je sad lakše nego dok sam imala jedno. A za udomiteljstvo, ako bi neko htio, prvo se treba javiti u Centar za socijalnu skrb i onda će oni reći, to je nekakva kratka edukacija koju udomitelj prođe, pogledaju se uvjeti da li se ima za smještaj djeteta, neki psihotestovi se prolaze, normalno da treba biti provjera, ali velim, ono što, ne samo da vi promijenite cijeli tok života jednom djetetu, nego vi ste ispunjeni, sretni, zadovoljni. Tako da ja te snage koje imam, sigurno da je od Boga, da mi je i Bog dao taj dar, ali sigurno da je to i od djece, jer kad vidite rezultat i tu promjenu dječjim životima, to je ono kaj vas motivira na još. Kad pričaš o udomljavanju djece, sad mi zapravo pada na pamet ovaj zadnji slučaj koji je šokirao Hrvatsku, male djevojčice koja je vraćena u svoju obitelj, i razmišljam koliko bi njezin život bio drugačiji da bi ona bila živa, da je vjerovatno ostala sa svojim udomiteljima koji su se tako lijepo brinuli za nju. I zapravo mislim da ovo što ti kažeš, treba stvarno gledati da je to vjerovatno ogromna promjena kod djece. Evo, ja sam sad pratila na tvojoj stranici kad si napisala djevojčice koje su sad tu najmanje kod vas u obitelji, kako su prvi put u životu bile na moru. Da. To je, ne znam, koji je to osjećaj kad ste ih doveli na more i ono dijete prvi put u životu vidi more, ili prvi put u McDonald'su, ili kako to izgleda? Ja, to je, pa to je ono kaj mene posebno veseli. Recimo, prije mora je bio veliki doživljaj voziti se u rupi. U rupi koja ima svjetlo. To je tunel. To je bilo čuđenje. I to su tak neke stvari na koje su naša djeca navikla, a druga nisu. Pa rođendan, slaviti rođendan. One sad idu u vrtić i vide djeca slave rođendan. I mi imamo stalno rođendane jer nas je puno, uskoro je njihov, i stalno pitaju jer će imati tortu. Njihova sestra je došla kod nas sa 12 godina, ona je imala prvi put rođendansku tortu sa 12 godina. I kad je došla u kuću, ona je mene pitala prvo, tete, jer vi znate peći tortu? Pa znam, mi smo cijeli tjedan pekli torte. Ona nikad, ona je čula, ali nije nikad jela tortu. Tako da ima takvih trenutaka koje ljudi ne znaju. Evo, danas je bio dan dodjele nagrada udomiteljima. I baš sad gledam, naš mladen koji izlazi iz sustava, ima 20 godina, i govorio o tome kak je prije živio i pred ministrom, i ono, bile su sve televizije, vidim da je sad u glavnim vijestima. On se rasplakao jer je govorio o tome kak je živio prije. I svi smo se plakali. I on nije dugo govorio o tome, ali on je sad počeo govoriti i to sjetio se i dirnulo ga kako je bilo normalno da ono, ne znam, u noći dođe štakor i grizne ga za oko, ili ne znam, jedu svi iz jednog tanjura, njih sedam, i ovoga,
ljudi uopće nisu svjesni kolika je potreba. A ovo, ja sad, ako mogu, bi se osvrnula i na ovu malu Nikolu koja je umrla, da to je bila stvarno jedna velika tragedija i svi su reagirali, iskočili i svi su tražili ko je kriv. Ali niko se ne zapita što mogu učiniti ja osobno, da se takve stvari ne dogode. Znači, čim se dogodi tragedija, a može se dogoditi i kod nas tragedija, naravno da postoji sustav koji bi trebao to odrađivati dobro, ali događaju se pogreške, događaju se tragedije, ali da ne osuđujemo, nego da se zamislimo što mogu učiniti ja osobno. I za kraj, koja bi bila tvoja poruka svim ženama, mamama, tatama, svim gledateljima koji nas prate u ovoj emisiji? Koja bi bila tvoja poruka njima što se tiče udomiteljstva, djece? Pa ja bi molila, stvarno, da ljudi razmišljaju o udomiteljstvu. Možda ako oni sami ne mogu postati udomitelj, možda nekog znaju ko je udomitelj. Ja bi rado da svi povremeno dođu i k nama, da vidi kako se žive udomiteljstvo. Da razgovaraju o tome. Mislim, potreba je jako, jako velika i mislim, najčešći odgovori su nam ono, joj, pa ja nisam za to, pa ja nisam, ne stignem. Ali ja mislim da je nama grijeh ako vidimo priliku, mogućnost, a ništa ne napravimo. I možda razmišljati o tome da nam je i to grijeh. Ne možemo krenuti glavu i reći institucije su tu i tu su oni ljudi koji imaju dar za to, pa ja budem ono, ja nisam za to, pa ne. Svi smo mi za to ako hoćemo. Slažem se s tobom. Vjerujem da ti se gledatelji mogu javiti ako imaju kakvo pitanje ili kak ti veliš da vas dođu ovdje posjetiti. Nemam šta više za nadodat. Veliko srce, velika obitelj, predivna priča koja mislim da se treba ponavljati iz početka stalno da ljudi čuju, jer mi nekako čujemo pa zaboravimo pa ni ne razmišljamo kak ta djeca zapravo žive. Hvala ti puno što si pristala biti naša gošća. Nadam se da ćeš nam doći još koji put u našu emisiju. Dragi gledatelji, što više nadodati ovome, razmislite da li ste vi možda ta osoba koja bi mogla udomiti neko dijete, dati mu bolju obitelj, sretniju obitelj. Kao što je Marina rekla, ne treba nam puno za to, trebamo imati samo srce i volju i želju da to stvarno želimo. Do sljedećeg susreta, vidimo se.